Ritam vaših koraka, ritam vaših života, prate njegov ritam. Ritam grada. Dobar dan i dobrodošli u Ritam grada. Ovaj vikend na rasporedu je željno očekivani ovogodišnji 11. po redu Mali urbani festival. U našem smo programu već najavljivali novo izdanje MUF-a, a sad smo i ugostili Martinu Mladenović i Igora Kovača, dio organizacijske ekipe. Ekipa, dobar dan. Dobar dan, poštovani. Dobar dan. Za početak ajmo reći nešto o povijesti MUF-a, kako je sve nastalo i koja je osnovna ideja Malog urbanog festivala. Što reći o povijesti Malog urbanog festivala? Evo, malo smo se razmišljali prije što smo došli na gostovanje ovdje na Radio Sisak. Povijest je duga samim time što se organizira u ovoj godini 11. po redu Mali urbani festival, a to nam govori da smo krenuli davne 2004. s prvim izdanjem Malog urbanog festivala. Pa mogu evo na brzinu proći kroz tu bogatu povijest našeg MUF-a. 2004. smo krenuli i sljedeća još dva su se održala u Velikom Kaptolu, danas je to Biskupija, u gradu Sisku, to jest ovdje u centru kod Staroga mosta, s recimo jednim konceptom koji tada nije postojao u gradu Sisku, a to je recimo nekakav mladenački pristup kao organiziranju jednog mladenačkog festivala. Mi smo ga nazvali Mali urbani festival, prije toga su bile nekakve govorancije oko toga da se festival zove Squat festival. Kako se točno došlo do tog imena, mislim da u imenu je sve opisano, tog koncepta se držimo još dan danas. Mali urbani festival je stvarno zamišljen da bude tada i da ostane Mali urbani festival. To nam govori da je to festival u malom izdanju, opet za nekakve urbanije, šire mase, no prije svega i što stalno naglašavamo, usmjeren je ka mladima. Konceptualno festival se ne razlikuje puno od tog prvog izdanja. Ono što mi pokušavamo evo i kroz rad u klubu Mladih Squat jest predstavljati neafirmirane mlade glazbenike, mlade umjetnike i nekako ih kroz tih nekoliko dana održavanja festivala okupiti sve na jednom mjestu u našem predivnom gradu i predstaviti ono s čime se oni bave, kakvu kulturu na neki način poštuju, provode, organiziraju sami za sebe. Naša je želja, evo i te 2004. bila da široj populaciji grada prikažemo što to ti mladi glazbenici i umjetnici imaju za ponuditi kroz svoju maštu, kroz svoja djela. Evo već 11. godinu za redom to postižemo. Do sada na Malom urbanom festivalu je gostovalo pa jako puno glazbenika prije svega, onda s druge strane i umjetnika i nekakvih ostalih kulturnjaka koji su svoje programe, odnosno svoja djela provađali kroz edukativne radionice, kroz izložbe i s druge strane glazbenici koji su nastupali kod nas na festivalu kroz jednostavno organiziranje tog glazbenog sadržaja, odnosno koncerata. Festival iz godine u godinu raste, do sad je ugostio preko 200 izvođača. Pamtimo izvrsne koncerte velikih zvijezda kao što su Kud idioti, Let 3, Overflow, Svadba si drugi, a sisačka publika to je uvijek znala prepoznati. Što se tiče brojki i same statistike, mi nekako ne predviđamo, nego kad govorimo o brojkama koliko je posjetitelja posjetilo Mali urbani festival, ja bih rekao 15.000 plus. Svake godine je Mali urbani festival pohodi oko 1000 do 1500 ljudi, tako da evo, iskreno brojku ne znamo, jer to nam nije na neki način ni u interesu baš brojati osobu po osobu, ali zanimanje za Mali urbani festival je jako veliko, a to možemo definitivno saznati, odnosno tu informaciju dobijemo od samih ljudi u gradu Sisku i ljudi van grada Siska koji svake godine evo željno iščekuju sljedeće izdanje Malog urbanog festivala, odnosno našeg MUF-a.
tako da i za ovaj 11. mali urbani festival predviđamo sličnu situaciju, odnosno predviđamo da bi moglo posjetiti kroz 3 dana održavanja festivala do nekakvih 1000 ljudi. To su brojke koje bi definitivno razveselile sve nas unutar koordinacije, odnosno unutar organizacije malog urbanog festivala. I evo, u jednom novom zanimljivom izdanju našega MUF-a očekujemo da će biti veselije, ljepše i, kako mi to volimo reći, urbanije. Hvala ti, Igore, nešto kasnije ćemo najaviti taj svima najpoznatiji glazbeni dio festivala. Prije toga idemo na kraći glazbeni predah. Ostanite s nama. Ritam vaših koraka, ritam vaših života, prate njegov ritam. Ritam grada. Sunrise with your beautiful smiles, I'm stuck in time. Your lies making me think I'm embarrassed. I'm part of your life. Alone tonight, spending time with books covered with tiny dust. Remember the times when we used to sing songs all over the night. Wooey, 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 wooey. Sunrise with your beautiful smiles, I'm stuck in time. Your lies making me think I'm embarrassed. I'm part of your life. Alone tonight, spending time with books covered with tiny dust. Remember the times when we used to sing songs all over the night. Wooey, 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 wooey. Think you're full of lust to break my life in thousand parts. I won't let you all know. Would you let me, dear, go on? Think you're full of lust to break my life in thousand parts. I won't let you all know. Would you let me, dear, go on? Wooey, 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 wooey. Wooey, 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 wooey. Ritam vaših koraka, ritam vaših života, prate njegov ritam. Ritam grada. Dobrodošli natrag u Ritam grada u kojem danas predstavljamo mali urbani festival. S nama su Martina Mladenović i Igor Kovač, dvojac iz organizacijskog tima. Martina, zamolio bih tebe da nam predstaviš edukativni program, program radionica i street art program kao dio festivala koji bi trebao dočarati osnovnu filozofiju događanja, ali i smisao postojanja same koordinacije udruga mladih, a to je aktivizam i angažman mladih kroz cijelu godinu. Dakle,
Program Malog urbanog festivala zamišljen je da se podijeli na 3 dana, gdje će ove edukacije, radionice, street art i javne akcije se u principu protezati kroz sva 3 dana događanja samog festivala. Petak smo zamislili da bude rezerviran za edukativan program i da se predstave neke izložbe, umjetnički projekti i programi. Tako bi u petak već u 14 sati bili predstavili i postavili izložbu ateljeja K i K, gdje bi nam kao gosti predavači bile Kristina Mareković i Katarina Fabijanić. Zatim bi se između 15 i 16 sati predstavio edukativni program Nasilje ne hvala, koji je projekt koji KUMS provodi već više od godinu dana, a kao gost predavač o samom projektu više će nam pričati ovdje prisutni Igor Kovač. Zatim između 16 i 17 sati u petak predstavljamo Venus projekt sa gost predavačicom Majom Petrović i kao šlag na kraju za petak između 17 i 18 sati kao gost predavač nam dolazi Danijel Pavlić koji će predstaviti SEF, znači Sisački ekološki film festival koji se isto već nekoliko godina održava u našem gradu i privlači sve više svojih poklonika i zaljubljenika. Street art program. To je sad nešto novo i nešto stvarno super, jer pretpostavljam da mnogi i mladi i stariji već primjećuju kako se pročelja, fasada, nekakve javne površine u raznim gradovima ukrašavaju sa, tako reći, grafitima, ali ne bih ja to rekla kao grafiti, sad dođem, pošaram nešto po zidu i odem kući, već malim mini umjetničkim djelima. Najbliže, što je meni bar prvo asocijacija, je onaj zid u Branimirovoj ulici u Zagrebu, koji u principu od glavnog kolodvora skroz tamo do kraja Branimirove do placa je oslikan preslatkim i predivnim nekakvim crtežima koji su različiti jer su ih različiti umjetnici radili. I po tom principu smo zamislili naš program. Dakle, isto bi se lokacije u gradu Sisku oslikavale, uključili smo i dječje vrtiće da nam budu partneri u toj aktivnosti, tako da ovo je jedna onako vesela, šarena i stvarno aktivnost koja će ostati ovom gradu i nakon što Mali urbani festival 2014. završi. Što se tiče subote, znači za petak navečer nam još ostaje glazbeni program koji će Igor kasnije najaviti, a ja bih sad prešla na subotu jer je ona rezervirana za program radionica. Budući da Mali urbani festival u principu zaokružuje cijelu sezonu djelovanja KUMS-a i kluba mladih Shot, tako smo podijelili subotnji dan na predstavljanje radionica koje su bile u sezoni koja je iza nas, a drugi dio bi bio posvećen predstavljanju radionica koje nam slijede u sljedećoj sezoni. Program također počinje u 14 sati i traje do 17:30, a kroz njega će se predstaviti ilustracije Dinko Medved sa svojim već popularnim karikaturama, tako da to će biti izložba radova. Nakon njega slijede maketari. Maketarski klub Sistak, također vrlo aktivan već godinama, predstavit će svoje makete također kroz formu izložbe gdje će posjetioci Malog urbanog festivala moći pogledati njihove izložbe i stvarčice. Sad dolazi ovaj dio koji malo onako zahtjeva nekakvu veću pažnju, a to je predstavljanje radionice kratke priče Natalije Miletić. To podrazumijeva da će polaznici njene radionice predstaviti svoje djela koje su nastala za vrijeme trajanja. Nakon toga najavljujemo sezonu novih radionica i po primjeru sezone 2013-2014 program će također biti šarolik, raznolik, voditelja ima puno, tema ima puno, tako da vjerujem da će i ovu sezonu, zimu, proljeće, mladi grada Siska, a i oni koji se tako osjećaju, jer radionice nisu rezervirane samo za mlade, pronaći svoje nekakvo područje interesa i redovito dolaziti kao što su i do sada. Street art također se nastavlja i u subotu, ovisno o vremenskim prilikama. Tu smo sad malo opet u nekakvom škripcu, budući da prognoza vremenska i dalje nije nekakva obećavajuća. Čak postoji mogućnost, što je zapravo i onako i fora, da street art produžimo dokle god nam vremenski uvjeti to dopuštaju. Što znači da se ne bi samo street art odvijao za vrijeme Malog urbanog festivala ova 3 dana koje nam slijede, već bi kroz cijelu godinu ili kako nam vremenski uvjeti budu dopuštali, malo po malo, dio po dio oslikavali javne površine. I uvijek bi naravno pozivali vas kao predstavnike medija da nas popratite, objavljivali bi te novosti na našim stranicama, tako da ovaj Mali urbani festival će vjerojatno zaživjeti do sljedećeg, barem što se tiče street arta i radionica i projekata koji se nastavljaju.
Nedjelja je dan za javnu akciju koja također počinje u 14 sati uokolo gimnazije Sisak. Evo, to je lokacija, mislim da je dovoljno jasna bez obzira što je ovako opuštena, a sastojat će se od toga da će zainteresirani sudionici imati priliku igrati mali nogomet, stolni tenis, košarku, hakla tamo na gimnazijskom terenu i onako, sport i glazba. Nedjeljni dan, nakon petka i subote gdje se onako educiramo, predstavljamo projekte, plešemo i čagamo na koncertima, na javnoj akciji dolazi do izražaja i ovaj sportski dio našeg malog urbanog festivala. Super, evo sve u svemu raznolik sadržaj koji će sigurno privući veliki broj znatiželjnih, a sad dolazimo do onog dijela koji je redovito najposjećeniji, a to su koncerti. Igore, što nas očekuje ove godine? Što se tiče glazbenog umjetničkog programa Malog urbanog festivala, onda prije svega glazbenog dijela programa Malog urbanog festivala, u petak krećemo od 8:30 pa negdje do ponoći nastupit će 6 glazbenih sastava iz Siska, a to su redom Disgust, Hari Čehić, Jack Fenjer, Sabrija, Inertion i Pištolj na gumene metke. Nakon toga nam slijedi, znači u istom danu, to jest petak, iza ponoći main elektro dio programa na kojem će nastupat DJ Maja Pa, DJ Anlar, DJ Dav i DJ Omar. Što se subote tiče, main rock dio je prvi u subotu, na kojem će nastupati Miki Solus, Gužu u 16tercu, Pero de Formero, Kanđija i Žene i Kurve. Što se tiče elektrog dijela, znači nakon rock dijela glazbenog programa u subotu nastavljamo sa elektro programom gdje će nastupati Zarkov, G&G, Blacksmith i Tanz Komanda. Odličan line-up i ove godine mora se priznati, a ne preostaje nam ništa drugo nego pozvati sve slušatelje da dođu, da nešto nauče i na kraju da se dobro zabave. Evo, nakon što smo vam predstavili doista cijeli plan i program festivala, vjerujemo da se vidimo na 11. MUF-u, gdje će nam kao i svake godine biti sjajno, uz super muziku, čagicu, programe, radionice, izložbe, sportove, hrpu ljudi, dobra glazba, dobro društvo. Grlov nam neće biti suho, a ni trbusi prazni. Vidimo se. Martina i Igore, hvala vam na gostovanju. Vidimo se na festivalu i želimo vam još puno ovakvih dobrih festivala. Ritam vaših koraka, ritam vaših života, prate njegov ritam. Ritam grada. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Ritam grada. Današnju emisiju uredili su Iva Mušec-Posilović i Saša Tadić. Ritam vaših koraka, ritam vaših života, prate njegov ritam. Ritam grada. 10 godina je iza nas. Više od 200 bendova, performera, predavača posjetilo je Sisak. Na tisuće posjetitelja uživalo je u glazbi, plesu i umjetnosti. Ponovno smo s vama. Koordinacija Udruga mladih Grada Siska i Totalni FM Sisak ponosno predstavljaju 11. Mali urbani festival od 26. do 28. rujna u klubu Squat. Koncerti, radionice, umjetnost, sport, druženje i zabava. Velika imena domaće i regionalne glazbene scene. Pero de Formero, Gužva u 16tercu, Miki Souls, Kanđija i Gole žene, DJ Andlar, DJ Omar, Zarkov i mnogi drugi uz podršku sisačkih rock i elektrosnaga. Sve informacije o festivalu na stranici Sisak Portal HR i na službenim stranicama festivala. Svi na MUF!